isti sliknicu koju ovako i ovako i ovako. Nalazimo se ispred opće bolnice dr. Ivo Pedišić u Sisku i također ispred novo podignutog kipa Djevice Marije sa malim Isusom. Mi u Radničkoj fronti smatramo, kao i brojni drugi Sišani i Sišanke, Banici Banike, da je ovo jedan neukusan iskaz bogatstva katoličke crkve koji se nalazi ispred bolnice koja ne samo da nije dovršena, nego je, kao i čitao ovaj kraj, pogođena potresom. Mislimo da se previše novca izdvaja za potrebe katoličke crkve u Hrvatskoj, što je posljedica vatikanskih ugovora sklopljenih, evo, igrom slučaja, točno prije 30 godina, odnosno na današnji dan prije 30 godina. Smatramo da treba razvrgnuti vatikanske ugovore, zato što čak i prema njima postoji element koji bi pozvao na raskidanje ovdje, a radi se o temeljito promijenjenoj situaciji u društvu. Dakle, ovdje ne samo da imamo ekonomsku krizu koja se već godinama ne stišava, a koja je možda na Baniji, u Sisku, u Sisačko-moslavačkoj županiji i među vidljivijima što se tiče krajeva u Hrvatskoj, nego imamo sada i pandemiju koronavirusa koja pogoršava situaciju, a ne moram ni pričati o šteti koju su uzrokovali potresi, a koja se, evo, već dugo ne sanira. Ovaj kraj je bio u centru pažnje, svi su puno obećavali. Također i u Zagrebu bio taj slučaj, ali evo, kako prolazi vrijeme, obnova se ne dešava, odnosno dešava se u gotovo neznatno.